Tužna je priča. Naime, imao sam prijatelja s Pliću, iz Pule. Došao čovjek iz Splita živjeti u Puli zato što ima jako puno tih Dalmatinaca, jer Pula ima takvu klimu da im odgovara, podsjeća ih na Dalmaciju. I on je uvijek jeo, to je strašno bilo koliko je on to volio, pržolice koje se juneće naravno, preprže na brzinu i stavi jaje na njih. To ću vam pokazati kako ide. Eto, nažalost, on je u 42. godini srčanim udarom otišao sa ovoga svijeta, ali to je samo dokaz da smo prolazni, da od danas do sutra živimo. Ja ću to naravno raditi na, vrlo je bitno, tavici. Ovo je tavica za jaja. Naravno ne želim da mi se jaja zalijepe na toj tavici, zato ću to tako napraviti. A meni je drago što mi imamo predsjednika države, koji je bon vivant, koji zna da se može dogoditi ovo što se dogodilo mom dragom prijatelju s Plići, da ode i on želi uživati u životu. I zato je bon vivant i zato svugdje jede. Pa ću ja njemu otpjevati pjesme, pogotovo što su aktualne ovih dana. Jel? Pa kaže Fahreta Jahić, ne daju joj da pjeva, ne znam, tamo na Krku. Duge noge za igranje, vito telo za plesanje, plave oči za plakanje, a želudac za žderanje. Pa onda ima i ona od Plavog orkestra, recimo, oni nemaju problema u Hrvatskoj, imali su krasan koncert on. Kad pomislim na te, krasni Zokane, trebali smo se naći usred tvoje birtije. A ima i treća pjesma, to je našeg dragog državljanina Republike Hrvatske, kojem ne daju da nastupa po Hrvatskoj svaki dan. Neki lažni invalidi i branitelji nešto imaju protiv njega, a pjesmu je on napisao, ako nije tekst, kaže ovako. Nemoj Zoka, nemoj danas da ispravljaš krive drine, pusti muke, pusti jade, ajmo se naći u birtije.